Jeste li ikad stajali satima u redu pa na kraju shvatili da to nije red u kojem ste trebali biti? Koliko ste kilometara prešli između različitih šaltera na kojima ste trebali riješiti svoj zahtjev? Kada ste napokon dobili sve papire, jesu li vas obavijestili da vam ipak treba još jedan papir iz nekog drugog registra? Znate li da je javna uprava najproblematičniji faktor za poslovanje u Hrvatskoj? Javna uprava postala je alat politike za osiguravanje stranačkih kadrovskih rješenja, a stvari se rješavaju preko veze. Vrijeme je za učinkovitu i transparentnu upravu jednaku za sve građane. Prvi koraci u smjeru rješavanja nagomilanih problema već su napravljeni i njihova primjena može početi. Prvo, uvođenje sustava upravljanja kvalitetom u javnoj upravi. Kvalitetna javna uprava podrazumijeva nadzor i praćenje rada zaposlenih i upravljanje procesima u javnom sektoru. Digitalizacija postupaka povećava transparentnost i učinkovitost rješavanja predmeta u javnoj upravi. Građanima su informacije o statusu predmeta dostupne u svakom trenutku. Drugo, razvoj kompetencijskog okvira za zaposlene u javnoj upravi. Uvođenjem kompetencijskog okvira za zaposlene krenut će se prema višem stupnju profesionalizacije javne uprave. Svaki zaposlenik će imati kompetencije sukladne svom radnom mjestu. Građanima će biti osigurana stručna, učinkovita i profesionalna usluga. Treće, uvođenje e-poslovanja. Poduzetnici će putem ovog sustava moći komunicirati s tijelima javne uprave za sve što im u poslovanju treba. Izbjeći će se redovi, gužve i nepotrebno čekanje. Objedinjeni pristup e-uslugama javne uprave poduzetnicima će višestruko olakšati poslovanje. Akcijski plan razvoja javne uprave već je napravljen. 880 milijuna kuna osigurano je iz EU fondova. On vodi konačnom odvajanju javne uprave od politike. Racionalizirana javna uprava više neće opterećivati gospodarstvo. Zamršeno klupko administracije će se razmotati na korist građana. A javna uprava postaće učinkovita, brza i uvijek svima na uslugu.